Vjerujte mi, ja i cijeli tim u Ministarstvu obrane učinio sam sve. 2 godine, vrlo intenzivno, vodili smo cijeli projekat. I sve smo učinili da konačno Hrvatska vojska dobije avion koji zaslužuje. Da naši piloti to dobiju, takav avion. I sada nakon toga svega, dođe ti netko da se izrugava. Pa, za nečiji rad. Kakav go. 2 godine žestokog rada. I dođe ti netko bez ikakvog poštivanja. Da meni stavi tu maketu. Jel to trebalo se dogoditi? Slažem se s mojom reakcijom. Da nije na neki način. A morate razumjeti. Ja sam ratnik. I tražim sve od svojih ljudi najbolje. I vjerujte mi u ovom procesu. Hrvatska je sve učinila. Ova vlada da ovaj problem koji je bitan za Hrvatsku, bitan je za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Jasno da mnogi ne žele uspjeh ovog projekta. Jer s ovim je jača Hrvatska vojska, jača Hrvatska država. I sada sa strane, sada sa strane, lako je kritizirati, daleko kritizirati. Imate neki... pravo kao ministar gubiti živce na kritiku, opravdanu ili neopravdanu? Vidović je također... Ja već 2 mjeseca, vidite šta se sve radi. Koja je kampanja se vodi i u okviru Hrvatske, sve ok. Vidite da cijelo vrijeme sam šutio. Vidite ova druga kampanja koja se vodi oko mene. Da sam kao ratni zapovjednik 4. gardijske brigade odradio neke zločine. Pa vidite, ja sam čovjek. Ako se sigurno da oporba proziva, kritizira, ali nije legitimno da vi na ovakav način... Zapravo, vi... Nije legitimno da mi donosi maketu. Zašto? Tu maketu. Zašto? Pa slušajte, mislim da je to poniženje. To nije sportski. Tako se ne radi, tako se bez obzira na sve, tako se ne radi sa vojnikom. Ja to nikad ne bi napravio. Gospodin Vidović je isto vojnik. Ja sam bivši vojnik. Gospodin Vidović je vojnik. Ja to ne bi njemu nikad napravio.